studentica sam 4. godine odsjeka za bosanski jezik i književnost. Zašto baš ti da budeš dijelom ove radne atmosfere? Voliš da čitaš, voliš da pišeš i tako riječima objašnjavaš svijet oko sebe i onaj koji u tebi. Kritički si nazren prema društvenim zbivanjima, voliš da dijeliš i prenosiš znanje drugima, pa bilo to usmenim putem ili pisanom komunikacijom, onda je ovaj studij pravi i nepogrešivi izbor za tebe i dobro nam došao, dobro nam došlo.